U nastavku emisije govorimo također o zagađenosti u kojoj živimo, ali ovoga puta o zagađenosti iz polja, ali iznutra. Na to ćemo da stavimo akcenat. Svi na ovoj planeti imamo mnogo istih, naravno, dodirnih tačaka. Bez obzira odakle smo, svima nam je voda, vazduh, hrana, sunce, ljubav. Sve nam je to potrebno da preživimo, da rastemo i da se razvijamo, ali kako se mi ophodimo prema svemu tome, po tome se razlikujemo. Naš gost je Vlada Ilić, terapeut porodičnog rasporeda. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Idealan trenutak da kada pričamo ovoliko o zagađenju vazduha, malo pogledamo iznutra. Pa kako smo mi, Vlado, sebe doveli do ovoga? Jer krivi smo mi. Pa, ne bih ja govorio o krivici, već o odgovornosti, o sopstvenoj odgovornosti, jer već način, evo kako vi lepo sedite. Način kako sedimo, kako stojimo, kako hodamo. To su sve sitnice možda koje nam na prvi pogled ne izgledaju tako bitno. Ali isto tako način kako razmišljamo, kako komuniciramo jedni s drugima, kako volimo, koliko vremena provodimo sa svojim najbližima, čime se hranimo, šta unosimo u svoje telo. Evo, velika je priča o zagađenosti vazduha, ali šta možemo učiniti mi za tu zagađenost vazduha. Dakle, da li... Pa šta možemo da učinimo? Na primjer, ako se grejemo klima uređajima koji su na električni pogon, mislimo da na takav način doprinosimo da bude manje zagađenja, ali ne razmišljamo da to dolazi iz termoelektrane, na primjer, koje zagađuje vazduh. Pa ako na takav način sebi dozvolimo da ne otvaramo prozore sve vreme, nego da vodimo računa, da provetravamo, da štedimo tu energiju na jedan pravi način, da vodimo računa o resursima. Da je pravilno usmerimo. Da pravilno usmerimo, da ne vozimo automobile ako smo sami. Šta možemo da doprinesemo tim? Pa ne možemo da ne vozimo automobile. Ali možemo ići dvoje, troje u automobilu. Svi kukaju, nemaju para, a svi idu sami u automobilu. A toliko je dobar gradski prevoz, na primjer, u Beogradu. Znači, ja ne bih sad to rekao da ne valja. Jeste prepun, ali se svuda može stići ili biciklom, ili... Znači, kako doprineti na najbolji način, na primjer, električnim trotinetom ili na neki drugi, kako doprineti, ne gledati aplikacije, jeste to fino, imamo aplikacije koliko meriti zagađenost vazduha, ali šta ja danas, svakoga dana, šta sam doprineo danas da bude manje zagađenje? Ili, na primjer, povika je avioni zagađuju vazduh. Vrlo interesantno, sad su prošli božićni praznik, jer tako slavio se mir Božiji uz vatromet. To mi je toliko kontradiktorno, pravimo vatromet uz mir Božiji. Dakle, taj vatromet, na primjer, u Nemačkoj, koji je samo za Novu godinu, se ispuca, toliko zagađuje vazduh kao 500 interkontinentalnih letova. O tome ne razmišljamo. Dakle, sve su to stvari koje možemo da učinimo, da transformišemo, da na neki način, ali treba razmišljati naravno. Ali nisam završio misao, dakle, način kako mislimo, koje pozorišne predstave gledamo, koje koncerte gledamo, koje filmove i tako dalje, sve to utiče ne samo na nas, već utiče na stanje sveta koji smo mi kreirali upravo tim svojim načinom, svojim postupkom. A pomenuli ste na početku, vrlo bitna higijena duše, zagađenost duše. Koliko vodimo računa... Jel o tome vodimo računa? Ne. Koliko vodimo, nemamo vremena, naravno. To je najbolji izgovor, uvijek nemamo vremena, ali zašto zapravo imamo vremena? Osim za ono najbitnije, za nas, za našu unutrašnju, za našu dušu, a i tekako je bitno. Sada kad imamo zagađenje s polja, pa zagađenje unutra i to se kombinuje, onda nam je loše, pa se razboljevamo, pa tražimo pomoć možda tamo gde ne možemo dobiti na adekvatan način, već samo produbljujemo različitim štetnim uticajima nešto drugo. Dakle, krajnji trenutak da pogledamo sebe, da pogledamo svoje ogledalo. A ja se slažem s vama, apsolutno pozivam gledaoce da pogledaju sebe, malo da se zapitamo neke stvari. Imate zanimljivo predavanje, naziv je Polje univerzalnog znanja. Tako je. Kako to funkcioniše? Šta dobijamo, koje informacije dobijamo iz tog polja univerzalnog znanja koje uvek tu, uvek postoji i na koji način možemo informacije koje su u polju univerzalnog znanja da na najbolji način iskoristimo upravo da nam bude bolje u ovom trenutku. Predavanje je sutra u 5 sati otvoreno za sve na Splavu Gabijanu, na drugom spratu. Dakle, svi mogu doći, besplatno je, dakle, dobrodošli. Seminar nije besplatan, njega naplaćujemo subotu i nedelju. Tu radimo dublje na temama, različitim temama, ne samo temama, dakle, univerzalno znanje je tu da nam pomogne, da nam pruži mogućnosti, ali teme su pre svega one najljudske, najobičnije teme ljubavi. Dakle, kako sebe dovesti na mesto ljubavi koja ima budućnost? Kako doživjeti tu pravu ljubav koja je tu, koja je u nama, koja je oko nas i kako da se podsjetimo i kako da dozvolimo sebi da ona sme da raste. Da smemo da volimo, da smemo da budemo voljeni. Iako nas možda lojalnost naših predaka odvlači od toga i mislimo da možda nemamo pravo na ljubav, nemamo pravo na uspeh i tako dalje, nemamo pravo na sreću, a upravo smo tu da budemo srećni, da budemo voljeni, jer smo biće ljubavi. Da, apsolutno. Pa strašno mi je, znate, ako neko misli da nema prava na ljubav i na to da bude voljen, ali sigurna sam da, mislim, znam da pričate apsolutno iz iskustva svojih polaznika, klijenata, ljudi koji vas dolaze da vas čuju na predavanju. Dakle, sutra uvod neki u 5 sati, a onda počnemo dublje da poradimo na problemima subota i nedelja. Tako je, uopšte svim problemima i blokadama koje nas najbolji trenutak upravo sada, da uradimo nešto za higijenu duše na početku godine, kada sebi obećavamo da ćemo promeniti ovo ili ono. Pravi trenutak za pravu promenu, da zaista nešto promenimo i da ne čekamo da se promeni nešto u Vladi ili na bilo kom drugom mestu, nego da promenimo u nama. Tako je. Mnogo vam hvala što ste bili kod nas u 150 minuta i danas.